Ćao ekipa i evo nas u novom videu u kojem ćemo između ostalog pričati o novim i aktuelnim tokenima ili projektima. Odnosno ovaj video ćemo započeti zapravo sa tokenima koji su imali najbolji rast u ovoj prethodnoj 2023. godini i možete vidjeti da sami vrh upotpunjuje a Bong Token kojem smo već pričali možda jedan ili dva klipa sa impresivnim rastom od čak 7300% što je navedeno u ovom članku na Crypto Newsu. Što znači da ste stavili recimo 100 dolara samo u bong kad je lansiran negdje, evo možemo vidjeti recimo a početkom 2023. Znači izašli biste godinu sa 7000 dolara, recimo profita ili ako hoćete malo više da stavili 1000 dolara u ovakav token izašli biste godinu sa 70.000 dolara profita naravno mnogi nisu stavili taj novac odnosno neko je stavio siću neko malo više a mnogi su kasnije rasprodali svoje tokene, neko je trgovao sa ovim tokenom kao što sam ja, kao što je moja ekipa recimo trgovala i na dnevnoj bazi zarađivala recimo na rastu ili padu cijene ovog tokena, što je sasvim ok, ali znači uglavnom bonk je recimo token sa najvećim rastom, slijedi ga nakon toga Injective sa nekih 2970%, onda Korgi, AI, Kaspa, Render, Solana sa impresivnim rastom od čak blizu 1000%, Conflux, Vemix, Fetch, AI, Stacks i tako dalje, tako dalje. Znači to su neki tokeni koji su imali recimo najveći rast u prethodnoj godini, a neke tokeni smo kažem kao što smo Bonk ili neki drugi Ordi, Tia, neki od ovih tokena smo obradili na kanalu. A ono što je zanimljivo recimo je da još jedan token koji bi možda mogao imati potencijal za rast je Sponž Verzija 2. Zašto kažem verzija 2? Zato što smo imali njegov prethodnik, znači Sponge token koji isto ako pogledamo all time imao je impresivni rast, znači od nekih a, 578%. Isto ovom tokenu sam pričao na, na početku ovog kanala, znači izašao negdje a polovinom godine imao taj brutalan ras od nekih 300% nakon samog lansiranja i naravno nakon toga je uslijedio pad i tu je onda opet negdje krajem novembra počeo blagi ras, možda ovaj token i kasnije eksplodira, ali u suštini znači Sponž svejedno je imao jedan jako lijep rast na samom lansiranju od nekih 200-300%, što znači koga je kupio, napravio je jako lijep profit. E sad, da li će mu verzija 2 napraviti isti rezultat, odnosno da li ćete i sa ovim tokenom koga kupi napraviti 200-300% ili više, posto zaista teško je reći. U suštini bitno je da znate da će, a, znači, sponž, sponž dobiva svog nasljednika, Sponž verzija 2 a token koji će isto biti, znači samo možemo reći za community i potencijalno prilika za rast, prilika za, možemo reći pod navodne znake, brzu zaradu, ako token kao što ovdje vidite na čartu, ako zaista eksplodira i napravi jako lijep rast. Znači u tom slučaju ako ga vi kupite, recimo sad imate mogućnost da ga kupite u priselu, ako ne želite sad kad bude lancer na mjenjačici, znači ako ga vi kupite na mjenjačici, kada izađe i on dobije rast od 100%, 200%, 300%, vi ćete biti u lijepom providu. Naravno, jako je teško reći, po meni nema šansu da napravi a, sličnu stvar kao svoj prethodnik, ali ko bi, ko bi mogao očekivati da će bong napraviti isto takav rezultat, ili ko bi mogao, recimo, pretpostaviti da će bong tek kasnije eksplodirati, recimo vidite, početom novembra, jer Bonk je bio lansiran a, ok, ništa nije dešavalo i onda taj brutalan ras od čak, možemo vidjeti na kojem market cap od čak 10.000%. U svakom slučaju, ovakvi tokena, ovakvi prilika će u 2024. biti a mnogo vaše, najbitnije da prikupite sve informacije i naravno da, da, da sami donesete odluku, ok, da li taj token ili projekat kao što je ovaj ima potencijala, da li ste spremni da rizikujete potencijalno, Možda uložite neki novac i možda potencijalno napravite neki novac. Naravno, ovo je sve pod velikim disclaimerom, znači odricanje, nema garancije da će ovaj token rasti, nema garancije i znači ko vam garantuje da token neće odmah pasti nakon što ga lansiraju, to je sve znači pod jednim velikim upitnikom. Vaše kažem da prikupite informacije o svim tim tokenima i projektima. Po meni tražite projekte koji imaju neku vrijednost koji bi dugoročno mogao koristiti tržištu i da vi onda investiranjem u takve projekte dugoročno možete napraviti profit. Ali opet, mnoge zanima samo ideja o zaradi, a ako hoćete samo što se tiče zarade, onda po meni dnevno trgovanje kroz futures trgovanje gdje možete na svakodnevnoj bazi ređivati, po meni najbolja opcija. Ali ok, svako ima svoje, ako želite dnevne zarade možete mi se javiti za detalje da vam pokažem kako i vi da pravite ovakve rezultate.